U crkvi Svetoga Frane u povodu 13. obljetnice smrti prvoga hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana služena je misa zadušnica. Obilježavajući 13. godišnjicu smrti prvoga hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, članovi udruge HVIDRA Split i udruge veterana Domovinskog rata Brodosplit na trgu dr. Franje Tuđmana zapalili su svijeće i položili ruže, da bi nakon toga za pokojnog predsjednika bila služena i misa zadušnica u crkvi Svetoga Frane. Misi zadušnici u prepunoj crkvi Svetoga Frane zajedno sa pripadnicima brojnih braniteljskih udruga, a bilo je tu i pripadnika 4. gardijske brigade, veterana 72. bojne vojne policije, dragovoljaca HOS-a, za pokoj duše prvoga hrvatskog predsjednika molili su i članovi splitskog i županijskog HDZ-a te HČSP-a. Obljetnicu smrti pokojnog predsjednika obilježavamo u ovoj našoj crkvi Svetoga Frane na obali, jer je ona svojevrsni panteon hrvatskog naroda. I zato sam sretan što smo se mi, fratri, međusobno dogovorili, a s nama i stranka pokojnog predsjednika i udruge proizašle iz Domovinskog rata, da se svi skupa večeras ovdje nađemo kako bi se molili za pokoj duše našega predsjednika, ali i da bismo promišljali o vrednotama kako je zastupao taj čovjek, o baštini koju nam je ostavio, ali i o poruci koju je u svoje vrijeme odaslao za ovo današnje vrijeme, ali i za budućnost. Kazao je to u nadahnutoj propovjedi fra Žarko Relota. Braćo moje i sestre, danas je postalo popularno govoriti o kontroverzama, a samim time i o kontroverznim likovima, osobama. Pa se tako danas trude, što više mogu, da i našeg predsjednika pokažu kao kontroverznu osobu ili kontroverznog lika. A zašto ga žele prikazati kontroverznim i kako je došlo uopće do toga da se takvu osobu želi prezentirati u javnosti kao kontroverznu, kako bi se umanjila vrijednost njegove osobe, vrijednost onoga što je činio, vrijednost njegovog lika, vrijednost njegove povijesti, vrijednost njegovog značaja, svega onoga što je taj čovjek značio u povijesti ovoga naroda i što nam je namrio za budućnost, ako želimo imati određene ideale pred sobom. Pa recimo tako, za strani svijet naš je predsjednik kontroverzna osoba, jer im nije dopustio da švrljaju ovdje kako hoće, da rovare ovdje kako hoće, da čine ovdje što hoće, da prokazuju koga hoće, da osužuju koga hoće, da prokazuju na bilo koji način bilo koga kad je to njima volja, neovisno o tome imaju li argumenata za to ili ne. Zato je on za njih naravno kontroverzna osoba. Za pojedine naše političare, naš je predsjednik kontroverzna osoba zbog toga što nije slijedio njihovu nekakvu logiku, pa se onda odupro određenim tendencijama koje su stoljećima vladale na ovim područjima i uspio je iznjedriti ovaj narod iz nekakvih asocijacija koje mu ni u kojem pogledu ne pripadaju ni po tradiciji, ni po kulturi, ni po vjeri, ni po obilježjima, ničemu. Zato je naš pokojni predsjednik takvim tipovima kontroverzna osoba. Hvala Bogu i zahvaljujem ljudima koji su danas došli ovdje i svojom molitvom se pomolili za dušu pokojnog prvog hrvatskog predsjednika, a i odali mu počast. Ljudi se vraćaju Tuđmanu, vraćaju se ideji, svjesni su nakon svih napada koji se događali ovih godina, svjesni su šta je, koliko je djelo doktora Franje Tuđmana, kolika je njegova zasluga i koliko je vrijedno i važno imati svoju domovinu, koliko naroda na ovom svijetu nema svoju domovinu. Prvi hrvatski predsjednik uz sve hrvatske branitelje, posebno žrtvu prvih hrvatskih branitelja, je najzaslužniji za stvaranje hrvatske države. Zato je danas ova sveta misa i sjećanje na njega je, mislim, u srcima svih onih koji vole Hrvatsku. Evo, slavili smo svetu misu u spomen našeg predsjednika Tuđmana. Evo, 13 godina je prošlo kad nas je napustio taj veliki čovjek, utemeljitelj i obnovitelj hrvatske države. Neka mu je vječna slava i hvala. Doktor Franjo Tuđman je čovjek koji je stvorio domovinu i čovjek koji će ostati u povijesti i svakome treba biti građanom Hrvatske, pogotovo Hrvatima i Hrvaticama, da shvate da je on čača koji je oslobodio od agresora našu lijepu i premijelu Hrvatsku, kao što je i ovdje napisano, uvijek sve za Hrvatsku, našu jedinu i vječnu, a Hrvatsku ni za što.